Vrata sali u kojoj se održavala konstituirajuća sjednica Gradskog vijeća Tuzla za medije su danas ostala zatvorena, kao i sam rad ovog tijela. Odluka je to, kako je medijskim radnicima rečeno, predsjedavajući ovog vijeća Nataši Perić, pa su mediji izjave dočekali u holu Narodnog pozorišta. Dok je trajala sjednica, vijećnici su Perićki postavili pitanje zašto je zabranjen ulazak medijskih ekipa. Još jedno pitanje, nevezano za ovo, jeste, dobili smo informaciju da mediji nisu imali pa mi interesuje i ta... Pustite se tačke dnevnog reda. Rad gradskog vijeća je javan, tako da gospođo uvažena izvjestiteljice Selma Čatkušća ne može biti, dakle, medijima ne smije biti zabranjeno pristup ovdje. Medijima nije zabranjeno, obzirom zbog epidemiološke situacije ograničeni smo kapacitetom u pozorištu i ne možemo i medije, a medijima smo objasnili da će dobiti izjave nakon završetka sjednice, znači čekaju nas na onom holu i prihvatili su. Nakon sjednice Perićka je sama sebe opovrgla. Prvo, men se niko od medija nije obratio, to pod broj jedan. Ko je pričao od vas sa mnom, niko? Pa nismo kome mogli uvijek da pričao. Ali ko me je pitao? Pa znam. Pitali smo službenika koji je pitao vas. Pa ja nisam za to nadležna. Medijske ekipe na ulazu u salu Narodnog pozorišta dočekao je portir i kazao da medijima, izuzev radio televizije 7, nije dozvoljen ulazak, te rekao da zapravo prenosi poruku predsjedavajuće Perić. Podsjetit ćemo da je poslovnikom Gradskog vijeća Tuzla medijima trebao biti omogućen normalan rad. U članu 56 poslovnika se navodi. Sve sjednice Gradskog vijeća su javne. Javnost rada Gradskog vijeća se obezbjeđuje objektivnim informisanjem javnosti o radu Gradskog vijeća. Jeste li ovime prekršili poslovnik, članove 56 i 60? Nisam, zato što je epidemiološka situacija takva tako da nisam prekršila. 31 je vijećnik, 30 osoba je dozvoljeno u zatvorenom. Jeste, pa ne možemo zabraniti vijećnicima da prisustvuju. Možda bar na balkon, gore su samo bila 3 čovjeka. Bila su, ali ne možete opet, vjerovatno svi. Njene kolege vijećnici osudili su ovaj čin prema medijima. To je za mene jedan demokratski propast za zabrana bilo kakvog prisustva medija na sjednici Gradskog vijeća, ipak najveće, najvisočije gradsko tijelo koje treba i zakonodavni organ. I ja moram izraziti svoje razočarenje, jer ovo je ipak transparentna i Gradsko vijeće koje treba da pokaže sve svoje prednosti u odnosu na neke zatvorene odluke koje bi mogle biti predmet bilo kakvih špekulacija. Ja sam naglasio da ovo nije primjereno gradu Tuzli. Brojna se druga vijeća formirala, općinska, gradska, i nigdje nije zabranjeno prisustvo medija. Ružno je da se takva poruka pošalje sa prve ove sjednice, znači ipak u startu govorimo da nismo transparentni. Ipak se takva poruka poslala. Vjerovat ćemo da tako neće biti već na narednoj sjednici zakonodavnog tijela Tuzle. Za kraj ćemo podsjetiti Perićku da Tuzla nije u Sjevernoj Koreji, već u Bosni i Hercegovini, gdje još uvijek vlada demokratija. Ipak u kasnim poslijepodnevnim satima stiglo je saopćenje Gradskog vijeća povodom ovog čina, u kome se navodi da su morali obezbijediti da u zatvorenom prostoru ne bude prisutno više od 30 osoba. Imajući to u vidu, poziv za konstituirajuću sjednicu Gradskog vijeća Tuzla je upućen minimalnom broju osoba, kako ne bi prekršili navedenu naredbu. Da bi se obezbijedila transparentnost rada Gradskog vijeća, na sjednicu su pozvani predstavnici radio televizije 7 Tuzla, čiji osnivač Gradsko vijeće i koji kao javni servis ima obavezu ne samo izvještavati o radu Gradskog vijeća, nego i snimati sjednice za potrebe Gradskog vijeća, kako bi se snimci sjednica postavljali na službenu web stranicu grada Tuzle i bili dostupni javnosti, pošto je očigledno došlo do nesporazuma u vezi sa prisustvom medija i ostalih gostiju na konstituirajućoj sjednici Gradskog vijeća Tuzla, reakcija medija je opravdana, pa medijima upućujemo naše izvinjenje. Ovo je navedeno u saopćenju Gradskog vijeća Tuzla, koje potpisuju Nataša Perić i Ana Pejić, predsjedavajuća i zamjenica predsjedavajuće Gradskog vijeća.